Prometej na oltaru domovine. Kazališna skupina Montaž Stroj izvela je koncertnu verziju Eshilova Okovanog Prometeja u sklopu akcije Vatro pokretač. Naša koraljka bila je sinoć snimana na Medvedgradu. U smjeru Sljemena jučer je krenuo autobus Hrvatina. Je li uvjet za biti u ovom autobusu, prezivati se ili vjerovati u Hrvatsku? Jest, srećom. Ja sam se provukla bez domovnice. Jel to znaju? Prijavit ću te. Ja se zovem Zoran. Crnogorac. Kako si ti ušao u ovaj autobus? Trebala je domovnica, navodno. Preko veze. U našoj državi imati vezu jednako je kao doktorat na zapadu. Zato nije ni čudno što je aktivne umjetnike inspiriralo za izlet. Društvena trulež. Akcija Vatropokretač na pik je uzela nacionalni olimp, točnije oltar domovine. Nekad mjesto državno-protokolarnog značenja danas navodno propada, a vatra ne gori. Misija, ponovno paljenje vječnog plamena. Pozvani su se političari, a što drugo nego oglušili, iako su uz predočenje članskih iskaznica mogli potpuno besplatno uživati u neprocjenjivoj vožnji javnim prijevozom. Citiram. Poštovani, rado bih došao vidjeti vašu akciju. Međutim, u to sam vrijeme u SAD-u. S poštovanjem, predsjednik Republike Hrvatske, Ivo Josipović. Nakon pročitanih košarica koje im je uručio državni vrh, hrvatski je podmladak uživao u prekrasnom pogledu na zagrebačke vile. A turistički im je vodič objasnio tko u lijepoj našoj dijeli, a tko vlada. Ponavljamo, mjesto s kojeg se vlada ovom zemljom, njenom ekonomijom i gospodarstvom, njenom sadašnjošću i budućnošću. Vlasništvo je poduzetnika Ivice Todorića. I stigoše na oltar položiti vijenac kad li... Vječni plamen ponovo gori na oltaru domovine. Mi smo rekli, s obzirom da preuzimamo Medvedgrad, naša velika obaveza bit će isto tako i brinuti i oltaru domovine i vječnom plamenu, a mislim svi oni koji dolaze mogu se u to uvjeriti. Skupina Montaž Stroj na oltaru je izvela Eshilova Okovanog Prometeja. Vas da ćete ove patnje bol izjedat! Tema prometejevštine, Prometeja, pobune, otpora je, ja mislim, jedna vječna tema. Možda je problem danas, poslije 20 godina kad gledamo Hrvatskoj, da pravi Prometeja među nama nema, da pravi heroja nema. Mislim da je pitanje u današnjem društvu zašto toliko je letargije i zašto ljudi se jednostavno prepuštaju da doslovno sve im se može prodati, sve može proći, a većina ljudi vrlo nezadovoljna kako živi. Ljudima daj! Mislim da bi svi mogli razmisliti što nam ta vatra u stvari znači. Možemo to gledati kao jedan simbolički kapital koji nije pripadao, nadam se, samo Tuđmanu, mada se često želi napraviti da su se neke stvari desile samo u ime jedne osobe i jedne stranke. Uglavnom je u igri jedan, najjači, najmoćniji. I uz sav trud kulture, diktatura je uvijek bar 100 koraka ispred. Sve dok se jednog dana ne rodi Prometej Hrvatina, koji će Bogu pokazati snagu i važnost malog čovjeka.